Evo, ja sa punom odgovornošću i velikom čašću vas ovdje pozdravljam i drago mi je vidjeti na okupu, iako se mi viđamo kroz godinu na raznim prigodama, ali da se vidimo na okupu kao što smo bili ovo vrijeme o kojem je Anđelko govorio i koji nas je na svoj jedan slikovit način vratio u ta vremena koja su bila taka kako su bila, činila se nama i tada nisu bila nešto previše složena, nismo mi ili smo zbog svoje hrabrosti i odlučnosti da uradimo ono što smo odlučili ili nismo bili svjesni, ali u svakom slučaju ovo što Anđelko kaže, to smo uradili, to ste vi uradili tada bez greške. A šta smo uradili? Uradili, obranili smo naše prostore. I ovom prigodom svakako trebamo se prisjetiti žrtava koje su i u ovom proteklom ratu date za našu slobodu. To je ono što, evo, čuli smo i na misiji, što čovjek može dati najviše od sebe, dati život za ono što voli svoju rodnu grudu i svoju domovinu. Sve te žrtve su date na našoj rodnoj grudi. Nismo mi, kao što reći Anđija, koji su osvajali nikakve prostore tamo gdje mi nismo obitavali. Uglavnom, obranili smo prostore ove na kojima smo živjeli stoljećima i nije to prvi put u povijesti da se mi branimo, ali hvala Bogu da je naš narod i tada i kroz cijelu našu povijest, a tada posebno pod rukovodstvom doktora Franje Tuđmana, evo, imao cilj osnovati državu Hrvatsku, a svakako i osnivanje Hrvatske države došlo je do nekakvih političkih procesa gdje smo i mi uključeni maksimalno bili u stvaranje Hrvatske države i u borbu za čuvanje slobode na ovim našim prostorima. I moramo čuvati uspomene na sve te događaje i naravno ne smijemo zaboraviti ljude koji su dali živote za tu našu slobodu, a ovdje upravo mjesto, ovaj naš križ i spomenik koji, ja se nadam da će trajno obilježiti, biti mjesto gdje ćemo se prisjećati svi tih žrtava. Evo, Anđelko je bio čovjek tada na funkciji koji je odgovoran bio po funkciji za sve te događaje i svakako da je mu ja osobno bio sam svjedok svih tih događaja i tada zahvaljujem i uradio je puno toga. Ja sam danas na funkciji gradonačelnika i naravno da sam odgovoran za ovo vrijeme u kojem danas živimo i za ono vrijeme i za ovo današnje. Treba nam i političke i pameti i mudrosti, a svakako i zajedništva, jer tada da nismo bili tako organizirani u zajednicu, ne bi bili moguće danas na prostorima gdje smo ostali. Tako i danas moramo biti, ja znam da ima razloga za stotine nezadovoljstava. Nisam ni ja, evo, jesam gradonačelnik, ali da ja sad mogu izići pred vas ovdje i reći ja sam uradio dobro, ja sam dobar i to ne želim reći. Uvijek smatram se da sam jedan običan od vas sviju ovdje na funkciju na koju sam se kandidirao i evo, stranka kandidirala i ja sam evo već tu tri mandata. Naravno da
nisam nija zadovoljan, ali radimo koliko je moguće i moramo biti svjesni svakoga trenutka u kojem se nalazimo. I ne treba, i ja se nadam da će široki brijeg posebno znati dati odgovor u svakom trenutku, jer se u široki brijeg uvijek je gledalo kako je politička situacija ili svaka druga u širokom brijegu. Hvala Bogu danas svrstavaju u tom nekom gospodarskom smislu i u tim nekim analizama da spadamo danas među razvijenije sredine u ovoj državi, a to je zahvaljujući našoj državi u kojoj živimo. Znamo svi da nije to niti organizirana, i niti nam je nijedna do sad baš bila vjetar u leđa, pa nije ova. Zbog okolnosti objektivnih, subjektivnih, ovakvih, jednakvih, uglavnom sve ono što imamo, zahvaljujući je ovdje našim ljudima i vama u prvom redu, rekao sam na početku, vama koji ste ovdje donijeli slobodu, sačuvali slobodu, a naravno u cijeloj toj priči evo došlo je do nekih pozitivnih pomaka, gospodarskih pomaka i svih drugih. Evo imamo i sutra jedan važan događaj sportski, nadamo se da ćemo i tu sutra napraviti ono rezultat s kojim ćemo biti zadovoljni. Tako da i evo buduće naravno moramo biti svjesni svih naših postupaka, ali ne sumnjam uopće da ćemo zajedno znati dati odgovor na sve izazove koji će doći pred nas. Evo, ja ću, da ne bi duljili, da ne bude ovo čas ovdje neka politička tribina i govorancija velika, ali neke stvari sam, činim se da treba uvijek reći. Ja ću vas još jednom pozdraviti i zaželiti vam puno sreće životu i zdravlja posebno, ali prije smo mi ovdje komentare, ja mislim da i danas kad bi zatrebalo da bi ovaj dio ljudi koji je i tada, koji mogu, što se tiče zdravstvenog stanja, stao u prve redove, ne sumnjam uopće, da bi danas bili ona okosnica koja bi evo odgovorila na ove izazove o kojima sam govorio. Evo, ja vam još jedno pozdravljam, živjeli i večeras ovdje osjećajte se ugodno. Živjeli, hvala.